mladi vozač. Zaprega Tomislava Oreškovića, Ošovića, oprostite. Ide. A, ide. Davor Si na vrijeme. Zovkić, vozač sljedeće zaprege. Marko Lučić je vozač sljedeće zaprege. Sljedeću zapregu vozi vozač Dino Matijašević, Ivan Čučić iz Bogdanova. Evo, sad smo ih sve postavili. Ja vas molim napraviti 2 kruga. Dok vi cijeljeni gledatelji gledate ovu topu šokaških narodnih nošnji i prekrasnih poljanih caraca, prosvjetna komisija nema laki zadatak da izabere 5 najboljih. Godinama sam bio član te prosvjetne komisije i znam da nije lako izabrati od najljepših, ali se nažalost i to mora. Mislim da će komisija biti objektivna, da se neće niko dati potplatiti i da će izbor biti pravi.